ulog, veliki ulog, zlato. I mislim da ne možemo imati veći motiv u ovom trenutku od toga da ćemo biti sigurno i više naših navijača i zaista nebitno tko će biti protiv. Oba su kvalitetne reprezentacije, Italija i Španjolska, ali bitno je kako ćemo mi se u svemu tome postaviti i biti spremni. Ne vjerujem da ćemo imati tih problema, vidjet ćemo šta ćemo praviti sa sastavom, da ćemo nešto još pokušati drugačije. Ali zaista potrošili se jesmo, danas ćemo se pokušati oporaviti. I sigurno sam rekao dečkima da kad smo nakon večer sve super, ali moramo sad ostati mirni, moramo biti pametni sada i ne jurcati nikud, jer strpljivo i do toga zlata što je moja evo, velika želja kao svih vas naravno. Srebro, bronca, zlato, malo krivim redoslijedom, ali eto, kod ovog dada osvojim zlato, ja bi zaista bio presretan u 6 godina moga mandata, 3 medalje za Hrvatsku. Mislim, to vam niko nije ugodno sad kao reći da to Hrvatska može ostvariti. Ali evo, opet smo dokazali da smo postali vele sila u nogometu, da imamo zaista svih tih naših problema i kvalitetu i karakter i pokazujemo to na tim velikim utakmicama i nešto što čovjeka čini u sebi veselim, sretnim, ponosnim. A mislim, mislim da je upravo. Mi smo osvajali olimpijska zlata i drugim sportovima. Ne podcjenjujem naravno nikad drugi sport, ali nogomet je daleko najvažniji i najveći sport. I naravno hrvatski sport čini velike stvari. Ali ovo što sad činimo 6 godina da cijelu Hrvatsku držimo ovako okupljeno zajedno i ova reprezentacija, ne Hrvatsko, nego cijeli svijet zadivi. Svi se čude, svi se dive tome što mi napravimo. Nikom to nije jasno. I zato mislim da ova reprezentacija što je najveća, najbolja. Možda je Hrvatska bila i 2008. bolja i 2016. Ako bi pogledali 2008. koji je bio sve u fazi napada, 5 napadača koji su dali po 20 golova u svojim klubovima, počeo od Klasnića, Petrića, Olića, Mandukića, Eduarda. Bilo je tu puno ove kvalitete, ali ova koncentracija ima sve i to je pokazala. I ja se s tim čovjekom slažem da je ovo najveća koncentracija Hrvatske svih mjera. Imamo neke dugove i stresove. Pa s Italijanima nismo igrali nikad u mom mandatu. Nije bilo prigode nikad. Sa Španjolcima jesmo i ne mogu sad birati, neću birati protiv Kazanista, ja sam krivo biro. Kogod da dođe, mislim da smo mi bitno samo tome. Španjolci, možda biti ekipa koja će težiti u igravanju, suprotstaviti se nama, Italijani će igrati drugačije, čvršće, ali evo, kogod da dođe, mi znamo što nam je želja, što nam je posao, što nam je činiti i pokušati uzeti to zlato. I ako to ne bude, nećemo biti Bićemo razočarani, tužni, ali bit ćemo i ponosni na nas.